Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal i moj novi video u kojem mi se možete pridružiti u mom jednom sasvim običnom ponedjeljku, obzirom da vam se nekako najviše sviđa ovakav tip videa, pa sam vas odlučila ovaj ponedjeljak povesti sa sobom nakon posla doma i s vama podijeliti radost oko svojeg novog ukrasa u kuhinji, što sam taj dan kuhala za ručak, a pravit ću i cheesecake kojeg ćemo kasnije pojesti uz kavicu. A sad vi sebi skuhajte svoju kavicu, ugodno se smjestite i uživajte u videu. U posljednje vrijeme nam se rutina nešto promijenila, jer kako Dragi radi od doma, nakon što završi s poslom, on prošeta Šimija, pa se ja mogu uhvatiti kuhanja odmah čim dođem s posla, no taj sam dan imala drugi prioritet, zbog kojeg sam jedva čekala doći doma. Naime, pod pauzom sam u jednom dućanu ugledala ovu žičanu konstrukciju koju sam odmah zamislila u svojoj kuhinji. Bila je doslovno zadnja, tako da sam bila sretna što sam je uspjela uhvatiti, a to mi se baš u ovom dućanu često događa. Evo, na primjer, baš s kutijom za kamin, za koju me često pitate, a ja vas uvijek moram razočarati jer je situacija bila ista kao ova i zato sam i odlučila ovaj put podijeliti s vama odmah da znate. Ja sam je mislila držati onakvu kako sam je prvo vidjela u dućanu, preklopljenu, jer sam je odmah zamislila u ovom dijelu kuhinje i znala sam da je tu neću moći učvršćivati svicima, pa sam mislila da će ovako biti čvršća kad je naslonim, tako da nisam niti razmatrala da je rasklopim, ali kad sam krenula isprobavati kako da je postavim, shvatila sam da mi je rasklopljena savršeno pristaje na tu površinu po širini kuhinje, ali doslovno nisam mogla vjerovati kad sam shvatila da ta konstrukcija ujedno i pristaje taman u sve utore tog kutka moje kuhinje, tako da u njih uglavljena može sasvim čvrsto stajati i to dovoljno čvrsto da izdrži i potres, doslovno kao da je netko pravio po mjeri, zaista nevjerojatno, a ja sam bila tako sretna jer smatram da mi je toliko oplemenilo ovaj prazni dio kojeg sam do sada ispunjavala daskama za rezanje, a koje su mi sad odjedanput postale višak jer su mi zakrivale moju dragu žičanu konstrukciju koje se nisam mogla nagledati. Na nju sam samo za prvu ruku poslagala stvari koje su se tu već nalazile jer sam morala brzo ići kuhati, pa se sad nisam mogla time baviti. Ali ova mi je konstrukcija toliko lijepa da imam osjećaj da bi na njoj sve dobro stajalo što god da stavila, tako da se radujem istraživanju kad uhvatim vremena za to. Jedino moram paziti da na poličicu ne stavljam ništa lomljivo zbog potresa. Prema tom kriteriju sad naime postavljam sve ukrase, tako da predviđam kako bi mogli pasti u slučaju potresa. Ako ste gledali moj prošli video, znate da mi je bilo ponestalo krumpira i luka, tako da sam se njima sad opskrbila, a ostalo što sam kupila taj dan su bile namirnice koje su mi još nedostajale za cheesecake, kojeg sam planirala raditi taj dan, a kupila sam i bocu crnog vina kojeg običavam pijuskati dok kuham. Baš sam bila pronašla neku super ponudu francuskog vina, pa sam ga jedva čekala isprobati i bilo je stvarno fino, tako da ću se svakako vratiti po još. Ja sam crno vino počela prvenstveno piti radi svojeg niskog tlaka, ali i zato što obiluje antioksidansima, no s vremenom sam ga toliko zavoljela da mi ta jedna čaša ponekad nakon večere dođe i kao desert. Ali danas mi je bila uživancija uz kuhanje, jer sam taj dan imala svašta za raditi u kuhinji. Prvi na redu je bio cheesecake, a da ne bi mislili da ja inače preko tjedna radim torte iz nikakvog posebnog razloga, za ovaj nasumični događaj postoji naravno logično objašnjenje. Naime, kako sam dan prije, odnosno u nedjelju, raščišćavala frižider, shvatila sam da moram podhitno potrošiti ove sireve, namaze koje sam kupila na akciji baš za cheesecake, koje očito do sad nisam uspjela napraviti, jer im je brzo isticao rok i tako sam se još u nedjelju nakanila napraviti ga, jer sam mislila da imam sve namirnice, ali je ispalo da nisam imala ni kekse, ni dovoljno maslaca, pa sam to onda ipak ostavila za ponedjeljak. A to je uopće i dolazilo u obzir, zato što je ta torta prejednostavna, a prefina i ja je godinama radim po ovom receptu.
Da ovaj video ne bi bio predug, odlučila sam se na to da taj recept i postupak napravim u posebnom videu koji ću objaviti sutra, a sad ću vam samo spomenuti neke zanimljivosti vezane uz moju sve prisutnu potrebu za optimizacijom i pojednostavljivanjem procesa. Prva takva, na primjer, je odmjeravanje keksa. Naime, zašto bih ja njih sad morala vagati i prljati dodatnu posodicu ako ih mogu jednostavno odmjeriti prema gramaži ambalaže, na primjer, a potom zašto bih ih miješala s maslacem u nekoj novoj posodici ako to mogu učiniti u ovoj koju i onako moram prati. A kad smo kod maslaca, pa što bih i njega mjerila na vagi ako on ima svoju mjeru označenu na ambalaži. I tako to ide kod mene, uvijek neko sitničarenje. Htjela sam iskoristiti priliku da vam pokažem gdje ja držim svoj dodatni kuhinjski materijal. Živjela ova vitrina jer zaista puno toga može zaprimiti. U ovom dijelu mi dakle stoji razni materijal za torte i kolače, a ovo sivo silikonsko je kalup u kojem sam jednom radila cheesecake i nikad više, jer mi se taj silikonski dio rastavio i cijeli je cheesecake završio na podu. Tako da sam se sad nasmijala kad sam pomislila na taj događaj i kako bi bilo da sam slučajno zaboravila na to i da mi se sad ponovo dogodi. Srećom, lekcija je naučena pa sam koristila sigurni, dobri, stari kalup vulgaris. Naravno i pećnica je skladište tava i plehova, to nije neko specijalno otkriće, vjerujem. Dok se dno torte peče, taman sam imala vremena za oprati i ovo malo suđa što se nakupilo i napraviti kremu za tortu, odnosno to bi ovdje bilo tijesto. Dok se torta pekla, napravila sam i još jedino preostalu kremu i pospremila je u frižider kako bi bila spremna za tortu kad se ohladi i time sam bila gotova sa svime što je trebalo pripremiti za tortu, pa sam nastavila s ostalim redoslijedom. Dalje je to bio smoothie jer je dragi međuvremenu završio s poslom pa da ga popije prije šetnje, a ja sam sad već bila jako gladna pa sam jedva čekala slistiti ga. Prije nego što sam krenula s pripremom sam naravno pospremila nered koji se stvorio u međuvremenu jer mi je tako kudikamo lakše i motivirajuće raditi nego kad je u kuhinji kaos. Smoothie sam mislila raditi standardno kao tih dana, klementine, jabuka i raštika, ali sam se sjetila da imam i domaći ribizl kojeg sam na ljeto dobila od kolege, a kojeg sam sad odledila kako bi ga mogla servirati uz cheesecake, pa sam umjesto jabuke u smoothie danas odlučila staviti njega, ali i jednu bananu jer ribizl je dosta kiseo pa da ipak malo ublaži tu kiselinu i bio je baš fin, nismo imali zamjerke na ovu kombinaciju. Šim me se poželio pa sam ga morala malo pomaziti. I sjetila sam se da vam pokažem nešto što sam u prošlom videu zaboravila. Blender, odnosno staklenku, je najbolje isprati doslovno odmah nakon uljevanja, što znači da odmah izlijete sav sadržaj u dodatnu čašu ako treba, jer na taj način ga je dovoljno samo proprati pod vodom bez potrebe za spužvom. To uvelike pojednostavljuje cijeli proces rađenja smutija jer vjerujem da mnoge demotivira sama pomisao na pranje ove posude. Ja ga još malo prebrišem spužvom, da upijem suvišnu vodu i ostavim ga neko vrijeme još vani da se do kraja posuši prije pospremanja i tako već godinama radim, a vidite u kojem je dobrom stanju. Naravno da sam međuvremenu stvorilo novo suđe, ni sama više ne znam koji je ovo put danas da ga perem, a još nije niti zadnji.
U međuvremenu se torta spekla i ohladila na balkonu i sad sam mogla na nju staviti i kremu i time je bila gotova. Ali kako smo mi imali nadobudni plan da je već te večeri jedemo uz kavu, odlučila sam je staviti u zamrzivač umjesto u hladnjak u nadi da će se uspjeti u tako kratkom vremenu dovoljno stisnuti. I time je bilo vrijeme da počnem pripremati večeru, a kako je već bilo dosta kasno, morala je biti jako brza, pa sam odmah iz zamrzivača izvadila dagnje koje sam planirala spremiti s umakom od rajčice uz tjesteninu. One se brzo odlede, samo sam ih malo prelila vodom iz pipe i ostavila dok sam pripremala ostalo. Dok sam rezala luk, na štednjaku se zagrijavala tava s maslinovim uljem i voda za tjesteninu. Dok se luk dinstao na maslinovom ulju, očistila sam češnjak kojeg ću dodati luku na samom kraju. I tu možete vidjeti kako ja češnjak ne čistim od olupina do samog kraja, nego ga samo protrljam između dlanova da skinem samo veće opne i takve češnjeve stavim u prešu za češnjak koja ih svejedno dovoljno dobro istisne, zapravo u potpunosti, i samo je potrebno iz te male posudice izvući olupine. Znači najjednostavniji mogući način. Kad su luk i češnjak gotovi, dodajem pasiranu rajčicu i još malo vode. Nakon što malo prokuha, ulijem malo bijelog vina dok ne ispari taj njegov alkohol i nakon toga, već pri samom kraju, dodajem dagnje. Kako sam sad u ekstra žurbi, odlučila sam u umak dodati ne sam smrznuti bosiljak kojeg inače običavam stavljati, nego smrznuti pesto kojeg sam isto napravila na ljeto od svog bosiljka. Stavit ću vam link ispod videa ako vas zanima kako, jer ta mala kuglica ima u sebi ne samo vrlo intenzivan bosiljak, moram napomenuti, nego i parmezan, tako da je s time moj umak bio kompletan i u njega više neću morati naknadno ribati sir, a super mi je kako je pesto dodatno zagustio umak, stvarno je bio predobar. Procijedila sam i tjesteninu i tek kad sam konačno bila gotova s kuhanjem, sam otišla raspremiti sebe kako bi mogla večerati u miru i opušteno. Jer tako ja to volim, prvo napraviti sve što trebam i onda se opustiti. Nakon večere me je doduše još čekalo pospremanje kuhinje, ali kako sam cijelo vrijeme pomalo prala suđe, samo mi je ostalo za oprati ovo od večere i štednjak, što je meni čas posla, a i imala sam dodatnu motivaciju da sve bude lijepo čisto za našu kavicu koju smo imali u planu nakon večere. Naime, za vrijeme praznika smo razvili naviku da svaki dan popijemo kavu i time si uzmemo vrijeme u kojem nećemo dirati ni mobitele ni kompjutere, samo se opustimo uz razgovor, a sve što si imamo ispričati je rezervirano za kavu. Bilo je lako održavati tu lijepu naviku pod godišnjim odmorom kad smo imali na raspolaganju cijeli dan, ali je bilo jako upitno hoćemo li je i kako uopće moći nastaviti kad počnemo raditi. Ja sam prva sumnjala jer zaista nisam vidjela kako bi to bilo moguće, ali očito nam je oboma baš potrebno da se natjeramo maknuti od posla i od kompjutera i malo se opustiti, tako da smo nekako spontano jednostavno nastavili kako smo i započeli, samo umjesto u 3 popodne, ponekad i u 9 navečer,
ali u svakom slučaju imamo taj odmor nakon kojeg je rad puno lakši. Tu je i taj ritual pripremanja kave, koja zadaća po njegovom izboru pripada Dragom, a uvijek je tu i neki slatkiš, tipa tamna čokolada koja meni savršeno paše uz kavu, a sad će neko vrijeme to biti i cheesecake koji sam napravila s minimalno šećera i to još s aksilitolom, tako da nam definitivno ne pada teško niti kasno navečer. I time smo došli do kraja ovog videa. Hvala vam što ste tu i što ste nam se danas pridružili u našoj jednoj večeri. Još vas jednom podsjećam da ćete video s receptom za ovaj cheesecake moći vidjeti sutra, pa svakako svratite na kanal ako vas zanima. Svratite i na moj Instagram za više mojih svakodnevnih sadržaja i ne zaboravite kliknuti palac gore ako vam se ovaj video svidio, a ja vas do sljedećeg videa puno pozdravljam. Bog!